Jedino što treba pripremiti dan unaprijed je grah. Znači treba ga namočiti jedan dan prije i onda drugi dan skuhamo grah. Prije nego što namočite grah, raširite ga po podlozi i maknite kamenčiće, nečistoću i oštećene sjemenke. Nakon toga stavite u cjediljku i dobro isperite pod vlazom tekuće vode. Gljive operemo, očistimo i narežemo na sitnije dijelove. Na tavi zagrijemo ulje i dodamo luk i gljive. Pržimo oko 15 minuta ili dok voda ne ispari. A za to vrijeme usitnit ćemo lan i zobene pahuljice. Zobene pahuljice lan će povezati našu smjesu za ćevape da se ne raspada kod pečenja ili prženja. U lanene sjemenke dodamo malo vode da se aktivira sluz iz lana. Ona će nam pomoći da povežemo smjesu u čvrstu, kompaktnu cjelinu koja se neće raspadati tokom pečenja ili prženja. Grah ćemo preseliti u jednu veću posudu da kasnije možemo sve sastojke zajedno pomiješati. Gljive su gotove pa je vrijeme da ih zblendamo, usitnimo i pomiješamo sve zajedno u jednu smjesu za ćevape koju ćemo peći ili pržiti. Što ovo dobro miriši! Samo gljive i luk, nevjerovatno. Znači imamo grah, pasirani ili smiksani u multipraktiku ili blenderu, svejedno. Glavno da je usitnjen. Zatim dodamo usitnjene gljive. One su već same po sebi jako fine. Mislim da tu možda malo soli dodati i može se ovako jesti. Onda dodamo prehrambeni kvasac. Zobene ćemo malo dodati. Ne treba sve, za svaki slučaj vidjet ćemo koliko nam treba poslije. Vidite kako se ovaj lan fino stvrdnuo. Dodamo i začine, senf, kečap, sol i papar, tamari. Ono što mi se sviđa kod plant-based dijete, prehrane, je što možemo odmah probati sastojke i vidjeti da li će to biti fino ili neće biti fino. Znači uzmemo fino, malo probamo, svi sastojci su pripremljeni, tako da nam ne može ništa biti. Dok recimo, ako isprobavamo sirovo meso, može nam svašta biti. Češnjak očistimo, izdrobimo ili narežemo na jako sitno i dodamo sa malo maslinovog ulja u smjesu. Ja sam danas napravila dosta smjese, dobila sam oko 100 ćevapčića, tako da ću višak zamrznuti i koristiti po potrebi. Oblikujemo ćevape i pržimo na ulju ili u pečnici. Smjesa mora biti tvrda, ne pretvrda, a opet mekana i ne gnjecava, premekana. Ako nekog zanima koji grah koristim, naručila sam ga od OPG-a Čapalija. Oni sve obrađuju ručno na tradicionalan način, ne koriste pesticide i zato su mi jako dragi. Link na njihov sajt možete naći u opisu ovog videa. Smjesa se stvrdnula i vrijeme je da spečemo naše ćevape. Trebamo samo paziti da ne zagore, znači okrećemo ih. Kad smo spekli ćevape, vrijeme je da složimo naš Buddha bol. Odlučila sam koristiti batate. Ako nekog zanima otkud nabavljam batate, stavit ću link u opis ovog videa. Ispekla sam proteinske pogačice od badema. Unaprijed sam pripremila zelenu salatu i luk. I od prijatelja sam naručila teglicu ajvara. Još malo kiselih krastavca, posipamo peršinom i naš Buddha bol je spreman. Ako to već do sad niste napravili, molim vas da lajkate ovaj kanal. Dobar tek svima!